jedna kugla sladoleda u dvoje bolja je nego dvije kad si sam. Legendarna je rečenica iz Zigzardova romana Pale sam na svijetu, kojega su glumci dječje kazališta Branka Mihaljevića, Areta Čurković i Gordan Marjanović prenijeli i na predstavu. Priča o Paletu priča je o dvije krajnosti u svakom čovjeku. O lutalici istraživaču, željnom novih pustolovina i iskustava, a s druge strane o želji za sigurnošću i sigurnim okruženjem u svakome od nas. Recept uspjeha ove priče leži u pouci da je često najveća želja u životu upravo onaj život koji imamo, pun ljubavi, obitelji i prijatelja. Ovo je predstava koja ima za cilj u svakome od njenih gledatelja pobuditi upravo taj osjećaj, a mi vjerujemo kako se to dogodilo i svima onima koji su ovog prije podneva predstavu pogledali u Porta Novi. Sunčani dani su iza nas. Jesen je stigla u velikom stilu. Ako ste nezadovoljni stanjem u vašim ormarima, dobro je znati kako hladni i kišoviti dani nisu iznenadili zakupce u osječkoj Porta Novi. Štoviše, prodavaonice su spremno dočekale smjenu odjeće, a police i vješalice pune su komada koji će vas ugrijati, kao i zaštititi od vjetra i kiše. I ove jeseni dizajneri nude nove trendove, uglavnom bazirane na modi iz 90-ih godina. Ako pak niste pobornik najnovijih hitova i više težite bezvremenskim i klasičnim komadima, naravno da Porta Nova ima ponudu i za vas. Dodatna je dobra vijest što, bez obzira na smjenu odjeće u našim ormarima i na policama prodavaonica u Porta Novi, kvalitetne i dobre komade možete i dalje pronaći i po sniženim cijenama. U ponedjeljak 1. studenoga je blagdan svih svetih, stoga trgovine u Porta Novi neće raditi. Što se tiče radnog vremena ostalih sadržaja, Blitz Sinestar radit će od 10.30 do 22.30, Lakija Casino od 8 do 24 sata, radno vrijeme G Bowlinga i Lounge Bara Waldinger je od 16 do 23 sata, a restorani Surfer i Polaris te Sano Studio neće raditi. Prodavaonice Porta Nove dakle sutra na blagdan svih svetih ne rade, no to možete nadoknaditi već u srijedu i to po nevjerojatnim popustima koje vam trgovine nude u sklopu Portastične srijede.